A za sada nepoznate osobe su u noći sa srijede na četvrtak izvršile provalu u kapelu Svetog Ante u Bukinju. Kako je za našu kuću izjavio fra Zdravko Andžić, ovo je 17. put da je kapela na meti provalnika, međutim do sada nije ništa odneseno, već samo uništeno. Kako saznajemo, provalnici su oborili križeve u kapeli, uništili ikonografiju te knjige. Sa ovim slučajem je upoznata i tuzlanska policija koja sprovodi istragu. Već 17. put od prošle godine, dakle cijela prošla godina i početak ove godine, da se u ovu kapelu Svetog Ante u Bukinju provaljuje. Do sad je uglavnom to bilo da je ulazio lopov preko prozora ili tam negdje pokušao razvaljujući one okvire. Do sad je napravljeno nešto više, dakle i gore i što nas i zabrinjava. A to je, nije više prozor razvaljena su vrata, unutra je podarana misa, dakle knjiga iz koje se misa moli. Križevi su pobarani i mislim da je s jednog križa, takav ne možemo unići, još nije počela istraga, skinuti i korpus, tako da ovo više nije obična provala, ovo je vandalizam i ovo je obeščašćivanje svega onoga što je ljudima ovima sveto, dakle Svetoj katoličkoj crkvi, općenito, dakle jako loša poruka svima ljudima koji ovdje žive.